Predsoblje je uvodni prostor u svaki stambeni ili poslovni interijer. Ono kao takvo može i ne mora biti stilski povezano s ostalim prostorijama. Kažem ne mora jer kada gledamo najnovije trendove, preferira se eklekticizam, to jest miješanje stilova. Krenimo od pojedinačnih komada namještaja. Što je poželjno u predsoblju? Naravno, vješalice za kapute ili šešire, primjerice, klupica na kojoj možete sjesti kako bi vam olakšala obuvanje cipela, ormarići ili ormari, ovisno koliko prostora imate u tom predsoblju, za prtljagu, za torbice, za cipele, zavisi već za što vam je potrebno i naravno ogledalo. Rasvjeta je vrlo bitan element dizajna interijera u svakoj prostoriji, pa naravno tako i u predsoblju. Čak što više možemo reći da je u predsoblju još i važnija, budući da ova prostorija često nema prirodnu svjetlost, to jest izvor prirodne svjetlosti poput prozora. Kristali u prostoru, primjerice na rasvjeti, reflektiraju svjetlost i samim tim stvaramo jedan raskošan sjaj. Još kada to poboljšamo samim ogledalom, povećavamo refleksiju svjetlosti dekorima od metala, primjerice metalnim vazama, sjajne površine. Refleksija svjetlosti je još veća, a samim tim je i dojam glamura. Prilikom ulaska u nečiji dom, predsoblje je uvijek to koje nam zaželi dobrodošlicu. A naravno, uz dobrodošlicu uvijek više vezujemo toplije osjećaje, toplije materijale. Drvo je upravo takav materijal. U slučaju ovog predsoblja imamo stil, možemo reći, jedne modernije rustike. Kombinacija bijele i zelene boje je vrlo popularna u uređenju interijera, naravno zbog toga što te dvije boje izvrsno idu jedna uz drugu i kreiraju smirujući prostor. A to je idealno upravo za predsoblje kada uđemo da nas odmah dizajn i opusti. Uz dvije boje koje imamo osnovne uz prostoru, uvijek možemo ubaciti i neke dekorativne dodatke. Primjerice u crnoj boji u ovom slučaju, da stvorimo malo veću dinamiku prostora i za privlačenje pogleda. Kada govorimo o ogledalima u predsobljima, poželjno ih je imati što više, a naročito ona za cijelu figuru.